Prošlog mjeseca, samo dan prije nego što je trebao ići u bolnicu na zakazani termin, nazvali su ga i obavijestili da lijeka nema. Jednostavno čovjek se osjeća, znate, ono ko, da kažemo, brodolomac na oceanu, jednostavno, nema, fali vam pojas za spašavanje. 2007. dijagnosticiran mu je melanom. Sada je na imunoterapiji i na nju dobro reagira. I nije on jedini. Još je pacijenata tijekom krize ostalo bez svoje za život važne terapije. Ja sam bio šokiran. Ja sam se okrenio, šokiran sam da nema lijeka za onkološkog pacijenta. To je strašno, nama terapija znači život. Loše se osjećam jer ne znam, u ponedjeljak idem i ne znam da li ću terapiju dobiti. Neizvjesnost je srećom kratko trajala. Na kraju su ipak dobili terapiju. Ovo je na površinu ponovno izbacilo pitanje dugova prema veledrogerijama i dobavljačima bolnica. Povećan deficit, ljudi, nemamo šta razgovarati, mislim, o čem pričamo. Pa nije sada ja imam nekakve rupe tamo, sefove u Ministarstvu financija, pa odjednom sad sam eto nešto odlučio ipak otključati jer sam zaboravio šifru od jedne. A onda se otkrilo da se velik novac potrošio na platformu Cijepi se. Isplivale su i tehničke pogreške. A ljudi se zezaju s tim, mislim, ono, umjesto Cijepi se koriste ovaj onaj vulgarni izraz za spolni akt. Da ne idem dalje. Možda je sve skupa predmet šala, ali stanje u hrvatskom zdravstvu više je tragično nego komično. Ne pamtim da se ikada desila situacija kakvu imamo danas, a to je da bolnice ostaju bez lijekova. Očito da nam novac curi, a da od toga neki imaju korist. Svi se slažu, ovako se više ne može. Sustav je financijski neodrživ. Kako on uopće funkcionira i koji su točno problemi? Ulazimo u tvornicu medicinske opreme i doznajemo dio tih odgovora. Vlasnik nam otkriva da bolnicama isporučuje medicinsku robu za jednokratnu uporabu. Ogrtači, kombinezoni, kape, kirurški setovi za operacije. A novac može čekati mjesecima, pa čak i više od godinu dana. To je bilo situacija u zdravstvu cijeli ovih 15 godina. Tako da, velim, jedino je pandemija dovela do toga da se to više ne da izdržati. Pola naših prometa ide preko veledrogerija, tako da smo u istom problemu koji oni. On je, kaže, sada morao podići više milijunski kredit kako bi osigurao plaće za više od 100 radnika, tako će izgubiti dio svoje zarade. Naš dug je oko 36 milijuna kuna. Digli smo okvirni kredit od 5 milijuna kuna koji je evo potrošen u ova dva mjeseca i stvarno je ovo sad zadnje vrijeme i očekujemo po obećanju vlade da će sada do kraja 4. mjeseca pustiti prvu tranšu i 5. i 6. mjesec svesti plaćanje u 180 dana. Bolnice trebaju opremu i lijekove, ali ne mogu platiti dobavljača ni veledrogerije na vrijeme. Većina novca iz bolnica ode na plaće. Imate plaće koje rastu kontinuirano, pogotovo sad u uvjetima COVID-a, a limiti su ostali nepromijenjeni za njih, ne znam, 5-6 godina. Jednostavno, računi se slažu na hrpu. Dug prema veledrogerijama u ovome trenutku iznosi 6,5 milijardi kuna. Da bi dobili novac, svako malo moraju prijetiti obustavom lijekova. Među pacijentima, osobito onima s teškim dijagnozama, onda zavlada panika. Nije dobro da se u medijima takve poruke šalju ljudima, zato što taj stres, ljudi koji su možda i dobili terapiju, je generirao strah da sljedeći mjesec oni neće dobiti svoju. Ti pacijenti imaju jedan tijek bolesti koji je jako osjetljiv. Naša odgovornost je da svakom pacijentu osiguramo potrebni lijek. Jedino moramo smisliti način kako ćemo to sve isfinancirati jer nam u budućnosti dolaze i skupi lijekovi, inovativni lijekovi. Upravo je zbog povećanja cijena lijekova u krizi ministar financija povisio ton. Meni se jako sviđa da smo ovdje, da nemamo kamera, da se moramo suzdržati, da možemo krajnje otvoreno govoriti. Meni je teško, ja ne znam, meni možda nisam dovoljno, vjerojatno ne da, sigurno nisam toliko pametan da objasnim kako u godini COVID-a toliko recimo lijekovi rastu. Pa i posebno skupi i ovi receptni bez rep, svi živi rastu, pa kako? A imamo podatke o smanjenom broju razno raznih zahvata. Na što je ciljao kada je ovo govorio, nije jasno. Iz oporbe smatraju da je Marićev istup moguće bio samo performans da se očita lekcija Berošu. Beroš je krivac, ali ne može biti jedini Pedro koji treba visjeti zbog stanja u hrvatskom zdravstvu. Ako je postojao koji problem sa korištenjem novca i priljevom novca u zdravstveni sustav, na Mariću je bilo da to Beroš ukaže. Ako Beroš ne reagira, onda je na Mariću bilo da o tome obavijesti premijera koji je tada trebao reagirati. Fizijatar iz Velog Lošinja upozorava na jedan ključni problem kada govorimo o troškovima liječenja. Hrvatska liječnička komora kaže određuje minimalne cijene usluga u privatnim zdravstvenim ustanovama i drastična je razlika od onih koje definira HZZO. Ja sam fizijatar. Znači, u privatnoj praksi pregled košta 220 kuna. U HZZO za taj, da kažemo, standardni pregled plaća 82 kune.
Pitanje je što je zapravo realna cijena. Zbog jedne druge realnosti korona krize, dugovi su porasli, jer bolnice i druge zdravstvene ustanove, kaže profesor ekonomije, nisu radile standardnim obujmom posla. Ako nemate preglede, ne radite zahvate i tako dalje, vi na temelju tih uputnica i to fakturirate HZZO-u. Znači, dobar dio tih prihoda je neostvaren. Pa normalno da zdravstvene ustanove dio poslovanja redovnog svog nisu obavljale, pa nisu ni nisu na taj način ostvarile dio prihoda. I normalno samo da je dio duga povećao. Vili Beroš na mjesto ministra dolazi s pozicije tajnika nakon smjene Milana Kujundžića u trenutku kada se javnost bavila njegovim aferama, a on se nije dovoljno bavio koronom. Ja nisam političar. Ja sam doktor gastroenterolog. Beroš je na početku koronavirus krize u Hrvatskoj bio as iz rukava ove vlade. Jasan i precizan neurokirurg, smiren, strpljiv, rijetko ga se dalo izbaciti iz takta. Svega je nekoliko puta reagirao burnije, kada je došao do sukoba s liječnicom Dijanom Zadravec, jednom na prozivke da nedostaje zaštitne opreme u bolnicama. Mi znamo da u svakom ratu postoji peta kolona. Čovjek koji je spreman dati odgovor na baš svako pitanje. Hvala vam na tome pitanju. Postao je svojevrsni heroj nacije, Superman. Vil je Superman, Kruno je Batman, Davor je Flash i Alemka je Wonder Woman. I misliš da će Vili na kraju pobijediti? Pa da. Na parlamentarnim izborima osvojio je daleko najviše glasova u rodnoj Splitsko-dalmatinskoj županiji. Jedno se vrijeme u političkim krugovima šuškalo da njegova popularnost smeta premijeru. Nagađalo se da bi mogao biti i kandidat za gradonačelnika Zagreba. Ja sam neurokirurg, dakle znam svoju. Ne samo da nije postao kandidat, nego je pitanje hoće li ostati ministar. Poziciju mu je dobro zatresla afera s aplikacijom Cijepi se. Potom otkriće da je PR posao od pola milijuna kuna bez natječaja dobio njegov prijatelj. Javnost je zasmetalo i što je za izradu sustava e-bolnice angažirana tvrtka bez zaposlenika koja se ne bavi samo IT-em, već i cvjećarstvom. Vjerujem da imam podršku premijera. Ima li on još uvijek vašu podršku ili... Ja ću vas pustiti da vi maštate o retoričkim odgovorima. Gospodin Beroš očito nema podršku svog šefa. On je tu da ga se potroši i baci kao ručnik sa strane, što će mu se i dogoditi. Žao mi je zbog toga jer je ušao s dosta emocija, možda je malo previše. Aplikacija je, smatraju mnogi stručnjaci, skupa i puna tehničkih teškoća, od nedostatka podataka prijavljenih osoba za cijepljenje pa do neusklađenosti s HZZO-om. Kako može biti da prihvaća moje cijepljenje po mom OIB-u ako sam ja već cijepljen? Ona funkcionira možda ne onako kako smo željeli u potpunosti, ali dovoljno da zadovolji izazove cijepljenja u ovom trenutku. Koji ste rok dali gospodinu Berošu za pohvaljanje stvari koje nam potrebuje? Odmah. Oporba traži Berošev opoziv i to odmah. Ne može se dogoditi da netko ko se do jučer bavi cvjećarstvom, ko nema zaposlenog, ama baš nikoga iz IT sektora u svojem poduzeću, dobije posao težak 1,5 milijuna kuna. Iz ministarstva su se pravdali da je ta tvrtka jedina poslala ponudu, da nije imala dugova i da je cvjećarstvo samo jedan od registriranih poslova. Sam Beroš da je sve prema zakonu i da prema svemu ispada da su mu pola Hrvatske prijatelji i da je dijelio poslove. Između premijera i ministra Beroša zaiskrilo je oko reformi u zdravstvu. Koje ćemo, ako zato dobijem zeleno svjetlo na nivou vlade, poduzeti, kao što ste i sama rekli, gospođa predsjednice, nakon završetka lokalnih izbora. Nikakve veze lokalni izbori nemaju sa reformom zdravstva. Ministru Berošu javili smo se nekoliko puta, nije nam uzvratio, ali su nam poruku poslali iz PR službe ministarstva zdravstva. Ministar vam se zahvaljuje na pozivu, ali ocjenjuje da nema potrebe za daljnjim medijskim istupima na nedavna zbivanja, poglavito što je fokusirana teme od velikog značenja za zdravstveni sustav, od COVID-19 epidemije, intenziviranja cijepljenja do definiranja reformskih mjera. Ni Marić nije htio pred kamere. Ako već političari godinama ne mogu naći rješenje za probleme zdravstva, možda ne bi bilo loše da poslušaju struku. Dvojica profesora s Ekonomskog fakulteta u Zagrebu izradila su studiju o fiskalnoj neodrživosti zdravstvenog sustava. U njoj su detektirali sve probleme i iznijeli set mjera. Često se postavlja teza da mi malo izdvajamo za zdravstvo. Naravno, kad se uspoređujemo sa prosjekom Europske unije, to je točno, ali imaju oni koji su ispod našeg prosjeka. Kada se tome pridodaju troškovi sanacije zdravstva, koji nisu u službenoj statistici, Hrvatska ne izdvaja baš tako malo kao što često govori. A to znači da se učinkovitost zdravstvenog sustava i ishodi liječenja koji imamo
za te novce trebaju ipak malo poboljšati. Neko mora reći, znate, carevo novo ruho, neko mora reći car je gol. Da jednostavno ljudi budu svjesni da ovo je sad korona kriza i ljudi su na respiratoru, ali ovo je sad zdravstvo na respiratoru. Zato što ili ćete vi povećati izdvajanje iz plaća, ili ćete morati ići reducirati prava, koja sigurno ima nekih koji možda nemaju smisla da jesu, ili ćete povećavati učešće. Slaba preventiva, povećan broj bolesnika, duge liste čekanja, nedostatak liječnika, digitalna nepovezanost bolnica, mali financijski limiti koji gomilaju dugove prema veledrogerijama i dobavljačima. Neki su od problema u zdravstvu otkad je Hrvatske, a ne jednoga ministra. Svaki ih je više ili manje uspješno rješavao, ali nijedan nije proveo istinske reforme. Ministar Beroš imao je otegotnu okolnost, nepoznati virus koji hara nacijom i svijetom. Dok je trebao sprečavati širenje te veliku i naglu smrt stanovnika, dotle se trebao baviti i sa ostalim nagomilanim problemima. Ali bome i nije trebalo da se ponovno dogode nove afere u i onako kaotičnom sustavu, gdje živce polako zbog svega gube i liječnici i pacijenti.